Dame i gospodo, cijenjeni gosti. Pozdravljam vas na početku svečanosti 58. tradicionalnog izbora Sportaš 2015. u okviru kojeg proglašavamo i nagrađujemo najuspješnije sportaše, sportske kolektive i sportske djelatnike grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. Svečanost organiziraju sportske zajednice grada i županije te Glas Slavonije, a pokrovitelji priredbe su i ove godine Jadransko i Euroherc članice koncerna Agram. Prije početka koristim priliku da pozdravim uvažene goste. To su župan Osječko-baranjski gospodin Vladimir Šišljević. Župan Osječko-baranjski gospodin Dragan Vulin. Predsjednik županijske skupštine gospodin Antun Kapraljević. Dogradonačelnik Osijeka gospodin Denis Andruš. Pomoćnik glavnog tajnika za programe lokalnog sporta Hrvatskog olimpijskog odbora gospodin Siniša Krajač. Te gost iz susjedne Vojvodine, potpredsjednik Sportskog saveza grada Sombora, gospodin Duško Sekulić. Aurel Benović, gimnastičko društvo Osijek Žito. Marisa Bura, atletski klub Slavonija Žito. Nemen Lucijan Davidović, gimnastičko društvo Osijek Žito. Tin Dujmović, karate klub Eseker. Barbara Fabulić, ženski odbojkaški klub Osijek 06. Ivan Filipović, plivački klub Osijek Žito. Bruno Gajić, boksački klub Osijek. Lea Grahovac, ženski odbojkaški klub Osijek 06. Dorijan Jeličić,
Dizački klub Slavonija. Dino Knežević, Plivački klub Osijek Žito. Lea Knežević, Plivački klub Osijek Žito. Toni Koškan, Judo klub Osijek. Antoni Krišto, Dizački klub Slavonija. Marija Kunštek, Ženski nogometni klub Osijek. Anton Lončarić, Veslački klub Iktus. Patrik Lončarić, Veslački klub Iktus. Timon Perić, Judo klub Mladost. Dario Pregl, Atletski klub Slavonija Žito. Stanko Stanković, Muški odbojkaški klub Mursa Osijek. Josip Vukovac, Gimnastičko društvo Osijek Žito. Luka Zdravčević, Atletski klub Slavonija Žito. Tri dobitnika su ponovo predstavnici bazičnih sportova, a novitet je nakon 16 godina i jedan boksač. Kolektivne sportove pak zastupaju po jedna odbojkašica i nogometašica. Neslučeni potencijal pokazao je na prvenstvu Hrvatske u Nedelišću, gdje je pokupio 3 zlata i 1 srebro, a apsolutnu dominaciju među mlađim juniorima potvrdio i naslovom višebojskog prvaka Hrvatske. Prvim mjestom u disciplini 50 metara slobodno na zimskom prvenstvu Hrvatske osigurao je vizu za Europski olimpijski festival mladih. Kao jedini osječki sportaš u gruzijskom Tbilisiju nastupio je u disciplinama 50 metara slobodno, te mješovitoj i muškoj štafeti 4x100 metara slobodno. Mlađi kadetskom naslovu iz 2014. pridodao je i titulu juniorskog prvaka Hrvatske u 2015. u kategoriji do 46 kg i slovi kao jedan od naših najdarovitijih boksača. Iskustvo je stjecao i na europskom prvenstvu u ukrajinskom Lavovu. Igrajući na poziciji tehničarke, ona je standardna članica seniorske ekipe Osijeka, koja je u tekućoj sezoni ostvarila plasman u završnicu Kupa Hrvatske i zauzela 3. mjesto. Isti plasman ostvarila je i s juniorskom ekipom na prvenstvu Hrvatske, a participirala je i u juniorskoj reprezentaciji. Ona je najistaknutija igračica kadetske ekipe kluba, koja je zauzela 2. mjesto na državnom prvenstvu, dok je sve zapaženija i u seniorskom sastavu, koji je ponovo osvojio dvostruku krunu. Članica je i juniorske reprezentacije uz pozive i u najbolju vrstu Hrvatske. Programirani nasljednik Ivana Horvata, niže odličja s državnih prvenstava u svim dobnim kategorijama. Među seniorima, mlađim seniorima i juniorima osvajao je brončane medalje, dok je među svojim mlađim juniorima triumfirao i na otvorenom i u dvorani. Sudjelovao je i na svjetskom prvenstvu u kolumbijskom Kali. Priželjkujući da ova mladost doista postane budućnost osječkog sporta, najprije pozivam učitelja svih priznanja, gospodina Darka Dumančića, voditelja Odsjeka za sport grada Osijeka i člana Skupštine gradske zajednice, a potom i dobitnike trofeja Kuna koji mogu doći zajedno i porediti se na pozornici redoslijedom prozivanja. To su Neven Lucijan Davidović, član gimnastičkog društva Osijek Žito. Iković iz Plivačkog kluba Osijek Žito. Bruno Gravić, član Boksačkog kluba Osijek. Lea Grahovac iz Ženskog odbojkaškog kluba Osijek 06. Marija Kuštek, članica Ženskog odbojkaškog kluba Osijek. I Dario Pretel iz Atletskog kluba Slavonija Žito.
da još jednim pljeskom ispratimo Nevena Lucijana i Nana. Hinko Cajzler, Športska udruga slijepih Svjetlost, sport osoba s invaliditetom. Darko Sarapa, Športska udruga slijepih Svjetlost, sport osoba s invaliditetom. Euroherc, osiguranje kojem vjerujem. Jedan od dvojice kategoriziranih sportaša Sportske udruge Svjetlost s prvom kategorijom Hrvatskog paraolimpijskog odbora, ovaj status zavrijedio je još 2012. godine, kada je s kuglačkom reprezentacijom Hrvatske osvojio naslov europskog prvaka za slijepe i slabovidne osobe. Tada je ponio i naslov najuspješnijeg osječkog sportaša s posebnim potrebama, a sličan doseg s državnom selekcijom ostvario je i protekle 2015. kada se na svjetskom prvenstvu u slovačkim Rakovicama okitio momčadskom broncom. Na domaćem planu, pozamašnu riznicu trofeja, upotpunio je s dva srebrna odličja na prvenstvima Hrvatske u pojedinačnoj konkurenciji svoje kategorije invaliditeta i s klubskim kolegama u prvoj Hrvatskoj ligi. Dakle, ovogodišnji pobjednik naslijedio je klubskog kolegu i jedinog ovogodišnjeg konkurenta među nominiranima. Njegovo ime je Darko Sarapa, kojemu će pokal gradske zajednice uručiti direktor osječke podružnice Euroherca, jednog od naših pokrovitelja, gospodin Robert Danguš. Malo nogometni klub Slavonac, sport gluhih. Plivački klub osoba s invaliditetom Delfin, sport osoba s invaliditetom. Športska udruga slijepih Svjetlost, sport osoba s invaliditetom. Zanimljivo, iako su najtrofejniji s pet naslova u pojedinačnoj konkurenciji svoje kategorije, ovo je tek prva kolektivna nagrada. Jadransko osiguranje, moje osiguranje. Sport koji dominira u udruzi ovogodišnjeg laureata jest kuglanje. Njegujući ovu tradiciju već niz desetljeća, slijepe i slabovidne osobe posljednjih godina svoje zapažene rezultate ostvaruju kao članovi Svjetlosti. A oni se ogledaju kako na domaćim, tako i međunarodnim kuglačkim stazama. Momčad je u ligaškoj sezoni 2014-15 zauzela drugo mjesto u državnom prvenstvu, gdje je Darko Sarapa ostvario isti plasman kod pojedinaca. Ovaj kuglač okitio se i momčadskom broncom na svjetskom prvenstvu, a zbog sustavnog rada i izvrsnih rezultata svih ovih godina, Hrvatski paraolimpijski odbor proteklih je godina za dugogodišnji uspješni rad u sportu nagrađivao veterane Đuru i Ivicu Winklera te Franju Bičanića. Još jedan doajen sporta slijepih i slabovidnih koji itekako pridonosi uspjesima udruge jest Hinko Cajzler. Ovaj 68-godišnji šahist u 2015. je osvojio naslov prvaka Hrvatske u standardnom te drugo mjesto u ubrzanom šahu,
dok je na europskom prvenstvu zauzeo 24. mjesto. U zadnje vrijeme u klubu je sve aktivnija i Picado sekcija. Pozivam uručitelja priznanja, gospodina Neđelika Kneževića, člana izvršnog odbora gradske zajednice, a potom i ostale istaknute članove svjetlosti da se pridruži Darku Sarapiji na pozornici. To su redom Stojan Bilajac, predsjednik udruge. Zatim Žuro Lindler, Duško Božić, Franjo Bičanić, Dragica Jurčević, Zoran Radić i Hinko Cajzler. U ime svjetlosti pokal za najuspješniji sportski kolektiv primiti će njezin predsjednik, gospodin Stojan Bilajac. I drugi pokrovitelj priredbe Jadransko osiguranje također je pripremio svoj dar za laureate ove kategorije, a radi se o donaciji za kupovinu prijenosnog govornog Picado aparata. Bonus kupovinu predaje također gospodin Neđeljko Knežević, ovaj put u svojstvu direktora Osječke podružnice Jadranskog. Čestitke članovima svjetlosti i hvala gospodinu Kneževiću koji mogu napustiti pozornicu. Bez stručnog, posebice sustavnog i dugoročnog rada, nema niti uspjeha. Stoga priznanje najuspješnijem treneru grada Osijeka uvijek ima specifičnu težinu. Josip Gašparac, Atletski klub Slavonija Žito. Zvonimir Kolak, Ženski nogometni klub Osijek. Hrvoje Livančić, Atletski klub Slavonija Žito. Vladimir Mađarević, Gimnastičko društvo Osijek Žito. Matej Matković, Boksački klub Osijek. Tomo Paun, Muški odbojkaški klub Mursa Osijek. Saša Solar, Gimnastički klub Inova Gim. Koga god da je komisija gradske zajednice izabrala, vjerujem da ne bi pogriješila. Ipak, jedan od njih je i ovaj put iskočio u prvi plan, zahvaljujući rezultatima svojih, ali i ponajboljih osječkih sportaša u ovom trenutku. Dvostruki dobitnik priznanja za trenera godine ponovo je učinio sve ne bi li ovaj laskavi naziv zadržao i na isteku 2015. Njegov seniorski vježbački duo Seligman Marković bio je optimalno pripremljen za ciljeve i vrhunce sezone, a oni su se ponajprije ogledali u europskom i svjetskom prvenstvu. Na najjačem europskom godišnjem natjecanju u Montpellieru oba Mađarevićeva učenika su se domogla finala, ostvarivši već time sjajan doseg koji je na koncu definiran četvrtim mjestom Seligmana i sedmim Markovića. Ipak, cijela 2015. bila je podređena Seligmanovom nastupu na svjetskom prvenstvu i pokušao da se domogne olimpijskih igara. O pogođenoj formi za natjecanje svjedočilo je i treće mjesto u kvalifikacijama, ali je trenutak slabosti u finalu bio dovoljen da se ova želja ne ispuni. Ipak, nastavljen je kontinuitet Robertovih plasmana u finala najvećih natjecanja, a i Markovićevih naslova pobjednika svjetskog kupa. Uzevši u obzir i 16 medalja u svim uzrastima na prvenstvu Hrvatske, od čega 14 mlađih vježbača, jasno je da stručni stožer Osijek Žita na čelu s Mađarevićem sustavno pridonosi napretku osječke gimnastike. Nakon istog priznanja 2013. i 2014. hat-trick ostvario je Vladimir Mađarević. Članica Skupštine gradske sportske zajednice.
čestitke Vladimiru Mađareviću i hvala gospođi Širić. A sada su na redu posebna priznanja Gradske sportske zajednice koja ima krovna udruga osječkog sporta, odaje priznanje svojim članicama za promicanje i poticanje sporta kroz dugotrajno djelovanje. Ovaj put se poklopilo da se radi o nekim od najdugovječnijih udruga ne samo u Osijeku i Slavoniji, već i cijeloj Hrvatskoj. Prva koju predstavljamo je legitimni nasljednik tradicije prve gimnastičke, a treće najstarije sportske udruge na tlu današnje Hrvatske. Uz streljaštvo, gimnastika u Osijeku, ali i Hrvatskoj u cjelini, ima najbogatiju organiziranu tradiciju. Njezini korijeni niknuli su 1865. godine kada je osnovano prvo društvo gombalaca u Osijeku. 1872. društvo mijenja naziv u Dobrovoljno gombaško i vatrogasno društvo u Osijeku, a njegovim zamiranjem značajnu ulogu promicatelja gimnastičkih aktivnosti od 1896. preuzima Osječko društvo za tjelovježbu Hrvatski Sokol. Hram osječke gimnastike Sokolski dom pušten je u funkciju 1929. ostajući do današnjeg dana simbolom osječke gimnastike i izvorištem njezinih uspjeha. Nakon zabrane rada Hrvatskog Sokola, osječki gimnastičari nastavljaju svoj razvoj u Sokolskom društvu Osijek Gornji grad, koji 34. bilježi više od 600 članova. Među njima su i Anica Šula, Franjo Prutki, Milan Rusić, Stjepan Srđak, Stjepan Turi i drugi, koji će nakon vježbačke karijere ostaviti zapažen trag kao treneri, članovi uprave ili suci. A nakon Drugog svjetskog rata, gimnastika i nadalje ostaje dio općeg tjelesnog odgoja, a 48. bilježi se osnutak gimnastičkog društva Osijek. Ono broji čak 850 članova, a kvantiteta donosi i kvalitetne rezultate. U takozvanom narodnom višeboju društvo 53. osvaja drugo, a muška juniorska vrsta prvo mjesto u državi. Najveći uspjeh u osječkoj ženskoj gimnastici ostvarila je prvakinja Jugoslavije Dragica Koričić, koja je nastupila i na svjetskom prvenstvu u Rimu 54. Njen muški pandan ponikao u Sokolskom domu, a najveći uspjeh je ostvario kao član Zagreba bio je Alojz Petrović, sudionik i dvaju olimpijskih igara. 1952. nastaje društvo tjelesnog odgoja Partizan Osijek, pod kojim imenom osječki gimnastičari nastupaju sve do 67. i revitalizacije gimnastičkog društva Osijek. 80. godina nova generacija gimnastičkih entuzijasta pokreće višegodišnji program razvoja sportske gimnastike, koji će nedugo zatim Osijek pretvoriti u centar izvrsnosti ovog bazičnog sporta. Njihov predvodnik, Nenad Solar, postaje izbornik reprezentacije 93. a njegov sin Saša sudjeluje na europskom i svjetskom prvenstvu te univerzijadi. Uspostavljanjem suradnje s ruskim stručnjacima u Osijek stižu višestruki juniorski europski prvak Aleksej Demjanov i njegov trener Aleksandar Černov. Demjanov dobiva hrvatsko državljanstvo, te 95. na univerzijadi u Fukuoki osvaja zlato na karikama, te u Atlanti 96. postaje prvi gimnastičar iz osječkog kluba s nastupom na olimpijskim igrama. Najblistavija era osječke gimnastike stigla je početkom novog milenija, ulaskom u klub glavnog sponzora, tvrtke Žito d.o.o., te međunarodnom afirmacijom vršnjaka Roberta Seligmana i Tomislava Markovića, koji će u 21. stoljeću pronijeti slavu osječke gimnastike diljem globusa. Marković je u karijeri osvojio 16 seniorskih medalja na natjecanjima svjetskog kupa, od čega 7 zlatnih, a 2014. i 15. postao je ukupni pobjednik na tlu. Najtrofejniji osječki gimnastičar svih vremena je Robert Seligman. Vježbajući na konju s hvataljkama, u karijeri je do sada prikupio 24 seniorske medalje na najvećim međunarodnim natjecanjima, od čega 21 na turnirima svjetskog kupa, uz brojne nastupe u finalima europskih i svjetskih prvenstava. Društvo je inače organizator Grand Prix Osijeka Žito Challenge Kupa, koji slovi za jedan od najuglednijih u seriji godišnjih turnira svjetskog kupa. Najprije pozivam legendu našeg sporta, gospođu Katicu Ileš, koja će uručivati posebna priznanja, a po prvu plaketu dolazi predsjednik kluba baštinika prve gimnastičke udruge u Hrvatskoj, gospodin Marko Pipunić. Pozdravljamo još jednom predsjednika Osijek Žita, gospodina Milanovića.
Sljedeća udruga također je pustila korijenje još krajem 19. stoljeća. Njezino ime iznimno plastično simbolizira aktivnosti svojih članova. Prvo planinarsko društvo pod imenom Bršljan u Osijeku je osnovano 1895. godine. Osnivači su bili ravnatelj Osječke bolnice dr. Vatroslav Igo Švarc i odvjetnik dr. Hugo Špicer. Bršljan odmah organizira izlete u bližu okolicu, u Veliku i na Jankovac, ali njegov rad zamire već nakon 3 godine. Ipak, novonastali interes dovodi do osnutka novog društva pod nazivom Jankovac, kao podružnicu Hrvatskog planinarskog društva iz Zagreba, a osniva ga 1925. ugledni osječki odvjetnik i povjesničar dr. Kamilo Firinger. Orijentirano na izletničke akcije u prirodi i papučkih obronaka, društvo 34. gradi dom na Jankovcu, inače gorskoj dolini na visini od 475 metara. U razdobljima Drugog svjetskog i Domovinskog rata, kao i zbog požara 87. dom je bivao devastiran, ali i uporno obnavljan. Svatko u svom vremenu značajan doprinos radu i razvoju društva posebice su davali Dragan Eger, Miroslav Matošević, Aleksandar Vrbaški, Zdenka i Ivan Rešetar, Ivan Vučak, Branko Seifert, Mario Poljak, Darko Fischer, Josip Jung, Rudolf Rukavina, Milan Pucek, Vesna Prašnikar, Zdenko Furi i drugi. Od 96. društvo mijenja naziv u Bršljan Jankovac, a danas posjeduje planinarsku, izletničku, visokogorsku, vodičku i markacističku sekciju, te se članovi s pravom hvale kako je teško pronaći vrh i planinu na koju u okviru svojih brojnih tura, izleta i pohoda nije stupila gojzerica osječkih Jankovčana. Dolazi predsjednik društva, gospodin Miro Mutre. Specifičnog oblika sportsko-rekreativnih aktivnosti zaslužuje samo pohvale. Iako Osječki sportski savez gluhih djeluje od 2006. godine, početak sportsko-rekreativnih aktivnosti gluhih sportaša seže u 1955. godinu. Tada je naime osnovana Športska udruga gluhih Slavonac, koja je pod svojom kapom objedinjavala sve sportske aktivnosti koje su upražnjavale osobe s oštećenim sluhom. Danas je funkciju Slavonca zamijenio Gradski sportski savez koji okuplja 8 klubova različitih sportova, ali istog tradicionalnog naziva Slavonac. Članovi klubova nerijetko nastupaju u različitim sportskim disciplinama unutar sporta gluhih, a redovito sudjelujući na brojnim državnim prvenstvima u okviru Hrvatskog športskog saveza gluhih, donose u prosjeku 10 godišnjih medalja. Sport gluhih proteklih je godina imao uspjeha i na dodjelama za najuspješnije sportaše i klubove s posebnim potrebama u gradu, pa su tako Osječki športski savez gluhih u cjelini u 2011. a Streljački i stolnoteniski klub u 2012. i 2013. ponijeli nazive najuspješnijeg sportskog kolektiva. Nastavljajući razvijati vitalnu tradiciju sporta gluhih u našem gradu, članovi klubova okupljenih u savezu nastupaju i na gradskim natjecanjima, županijskim susretima gluhih te u okviru radničkih sportskih igara. Plaketa iz ruku gospođe Ileš otići će i u ruke predsjednice Osječkog sportskog saveza gluhih, gospođe Ljiljane Brkić. Izvanredna priznanja dvijema institucijama našeg grada kojima se Gradska sportska zajednica zahvaljuje na dugogodišnjoj uspješnoj suradnji. Prva od njih je najbliži partner i suorganizator ove svečanosti,
Športska zajednica Osječko-baranjske županije koja je 2015. obilježila 20. obljetnicu svoga postojanja. Po priznanje dolazi njezin glavni tajnik, gospodin Dubravko Ižaković, a uručuje ga članica Skupštine gradske zajednice i predsjednica Judo kluba Mladost, inače prošlogodišnjeg dobitnika nagrade HOA Matija Ljubek, gospođa Vlasta Dragušica. Učiteljica dodijeliti će i priznanje još jednom našem vjernom suradniku u organizaciji Sportaša godine, kao i članici gradske zajednice, a koji je također proslavio dvije dekade od obnove svoga djelovanja, začetog još daleke 1896. godine. Riječ je o Hrvatskom Sokolu Osječko-baranjske županije, u čije ime dolazi poglavar udruge gospodin Miroslav Čakarić. Tres Lipa Ples, koji se nadovezao na prvotni projekt iz 2009. Radi se o projektima ponajboljeg hrvatskog amaterskog mješovitog zbora Hrvatskog pjevačkog društva Lipa iz Osijeka, kojim su obradom domaćih i stranih zabavnih i poprok uspješnica napravili novi iskorak u svom sve zapaženijem radu. Stoga smo ih mi odlučili ugostiti i ove godine na našoj svečanosti, posebice zbog činjenice da Lipa ove godine slavi 140 godina djelovanja. U prvom bloku poslušat ćemo obrade dva domaća rock standarda. To su Zlana Bog Palasi i Tango. Oba u aranžmanima Olje Deščića, a pod ravnanjem dirigentice gospođe Valerije Fišbach. Uživamo. Kišara suma, da bi sve,
običajem, dragi posjetitelji, središnji dio svečanosti posvećen je nagradama jednog od suorganizatora sportaša 2015. Glasa Slavonije. To su uzor trofej Matija Ljubek i nagrade Sokol. Laureate u ovim kategorijama izabrala je komisija u sastavu. Krešimir Lacković, urednik sporta Glasa Slavonije kao njezin predsjednik. Zatim Stjepan Krznarić, Nikola Kresoglavić, Mirela Skoko-Čelić, Željko Širić, Dražen Dogan i Ivana Lijović. Najprije dodjeljujemo uzor trofej Matija Ljubek, priznanje za životno djelo u sportu, koje zavrjeđuju osječko-baranjski sportaši, sportski stručnjaci i djelatnici s istaknutom sportskom ostavštinom. Pogledajmo prilog o ovogodišnjem laureatu. Slavko Milas rođen je 18. lipnja 1942. godine u Osijeku, gdje je stekao zvanje diplomiranog inženjera agronomije. Ljubav prema sportu najprije iskazivao kroz rukomet, kada je kao srednjoškolac u drugoj polovici 50. godina prošlog stoljeća zaigrao za tada popularne Slaviju Elektru i Grafičar, a istodobno otkrivao sklonosti prema odbojci, nastupajući za Elektru. Tijekom vremena u tom je klubu aktivno igrao 20 godina, a nakon igračkog staža posvetio se ulogama istaknutog sportskog djelatnika, najprije u matičnoj Elektri, dok je u dva mandata 80. godina obavljao funkciju i predsjednika odbojkaškog kluba Željezničar u vrijeme egzistiranja prvoligaških ekipa u obje spolne konkurencije. Od osnutka odbojkaškog saveza grada Osijeka do danas obnaša predsjedničku dužnost, a svojevremeno je bio i na čelu odbojkaškog saveza Osječko-baranjske županije. Kao nekadašnji član Skupštine Hrvatskog odbojkaškog saveza, zauzimao se za prosperitet Slavonsko-baranjske kao i hrvatske odbojke u cjelini. Član Skupštine Gradske sportske zajednice neprekidno je od 1991. a njezinog izvršnog odbora u posljednjih 15 godina, dajući time aktivan doprinos u kreiranju sportske politike na razini grada. Tijekom višegodišnjeg rada puno je pozornost poklanjao unapređenju odbojkaškog sporta te stvaranju i osiguravanju uvjeta za osnutak i rad novih klubova, kao i povezivanja postojećih. Kao profesionalni novinar te dugogodišnji urednik i direktor Hrvatskog radija Radio Osijeka, omogućio je pokretanje niza sportskih emisija i afirmaciju brojnih sportova u regiji. Bio je prvi osječki radijski novinar koji je kao sportski reporter obavljao prijenose nogometnih utakmica prve i druge jugoslavenske lige. Aktivno je pridonosio suradnji Radio Osijeka i Zagrebačke središnjice tijekom zadnja tri desetljeća 20. stoljeća u okvirima prvog i drugog programa Radio Zagreba, odnosno današnjeg Hrvatskog radija. Među dosadašnjim priznanjima Slavka Milasa izdvajaju se uzor sportaš Slavonije i Baranje po izboru čitatelja Glasa Slavonije 1976. inače preteče današnjeg uzor trofeja Matija Ljubek, te nagrada Sokol tri desetljeća kasnije. Pozivam prošlogodišnjeg dobitnika uzor trofeja Matija Ljubek, gospodina Josipa Rašparca, da uruči prijelazni pokal i plaketu u trajno vlasništvo ovogodišnjem dobitniku, gospodinu Slavku Milasu. Laureat nagrade za životno djelo dobiva i pripadajuću novčanu nagradu Osječko-baranjske županije i njezine sportske zajednice u iznosu od 5000 kuna, a koju uručuje župan Osječko-baranjski gospodin Vladimir Šišević. Još jednom čestitke gospodinu Milasu, zahvalu uručitelju.
dobitnici nagrade Sokol za izuzetna sportska dostignuća u 20 godina dodjele ove nagrade nikada nisu prosjekom godina bili mlađi. Predstavljanje kvarteta nagrađenih otvaramo, kako je red, onim najstarijim. Pedesetpetogodišnji rođeni Feričančanin s tek nešto manjim osječkim stažom, gdje je stekao i zvanje profesora tjelesne i zdravstvene kulture, svoj životni put ipak je usmjerio prema praktičnoj primjeni akademskog znanja. 19-godišnju igračku rukometnu karijeru nadogradio je s 39-godišnjom trenerskom, a u međuvremenu je obnašao i administrativne dužnosti u gradskim savezima. Završivši rukometni dopunski program, postao je vanjski suradnik Kineziološkog fakulteta u Zagrebu, a 2005. EHF mu dodjeljuje Master Coach licencu. Kao seniorski trener debitirao je 1989. na klupi tadašnje Elektre, a od 90. preuzima i niže uspjehe s rukometašicama Osijeka. 1993. na poziv legendarnog Josipa Samardžije prelazi u Koprivničku Podravku, tada jedan od vodećih europskih klubova, gdje asistira i samostalno vodi ekipu ka domaćim trofejima i igranjem u Ligi prvakinja. Potom se okušava kao trener Čakovca i Samoborke, da bi se 98. vratio u Osijek, s kojim osvaja drugo, treće i dva četvrta mjesta u prvenstvu, ulazi u završnicu kupa te u polufinale Europskog kupa gradova. Iste dosege ponavlja i u virovitičkom Twin Trgocentru, da bi se 2008. vratio u muški rukomet, skrasivši se u našičkom Nexeu. Isprava samo u ulozi sportskog direktora, a od 2013. preuzima i ulogu trenera prve momčadi. U tom razdoblju Nexe je 7 puta osvajao drugoligaško mjesto, a u protekloj 2015. igrao je u finalu kupa na Final Sixu regionalne SEHA lige te u skupini kupa EHF-a. Kordi je ostavio i reprezentativni trag kao izbornik ženske selekcije na Europskom prvenstvu 2004. i član stožera 2003. na svjetskom prvenstvu. Također, asistirao je ili vodio i ženske kadetske vrste. Kruna trenerskog rada, ali i visokog rejtinga Zdenka Kordija u rukometnom miljeu, bilo je nedavno priznanje HRS-a za najboljeg hrvatskog trenera u 2015. Najprije pozivam prvog uručitelja nagrade Sokol, gospodina Krešimira Lackovića, urednika Sporta Glasa Slavonije, a po svoju više nego zasluženu plaketu dolazi gospodin Zdenko Kordija. Desetogodišnji član Inove Gim dokazao je kako znanje i tehnologija stvaranja vrhunskih vježbača u mlađem osječkom gimnastičkom klubu sa Zelenog polja, koji je nedavno obilježio prvu dekadu svoga djelovanja, nikada nisu bili upitni. Naime, na Europskom prvenstvu u Montpellieru, Andrej je senzacionalnim nastupom u kvalifikacijama priskrbio najbolju ocjenu i vodeće mjesto, ali su u finalu mladosti na iskustvo došli na naplatu, pa je današnji student Prehrambeno-tehnološkog fakulteta natjecanje završio kao osmi. Još važnija referenca za ovu nagradu je činjenica da je mladi Osjećanin na natjecanju svjetskog kupa u dvorani Gradski vrt tijekom vježbe izveo potpuno novi element u vježbanju na tlu koji je ušao u pravilnik Međunarodne federacije upravo pod nazivom Korosteljev. Promovirajući time jedinog osječkog gimnastičara s vlastitim elementom i prvog hrvatskog u vježbi na tlu, Andrejev trener i tvorac elementa Saša Solar ugradio je značajan dio sebe ne samo u nagradu svog učenika, već i uvelike utjecao na gimnastičku budućnost vježbanja na tlu. Jedan od čak trojice osječkih finalista Europskog prvenstva i mladić koji je u 2015. iznenadio svjetsku gimnastičku scenu zove se Andrej Korosteljev. Andreju je ovo drugo priznanje na našoj svečanosti. Hvala gospodinu.
sljedeći Sokol Glas Slavonije je namijenio najperspektivnijoj sportašici koja živi i trenira u Osijeku. Prema postignutim rezultatima na daljinskim regatama kao i na kontrolama na ergometru, Teuta Lea Stojaković već sada postiže brzine koje garantiraju kvalitetu kako do sada još nismo imali. Ne samo rezultati koji su u samom vrhu i za kategoriju seniorki, nego i posvećenost veslanju ide u prilog nadi da je moguće na ovu veslačicu računati dugoročno. Ovo je mišljenje Srećka Šuka, izbornika Hrvatske veslačke reprezentacije, o Teuti Lei Stojaković, rođenoj 10. srpnja 1998. Rapidni uspon Osječanke s trogodišnjim veslačkim stažom u Iktusu, prošle godine dobio svoju potvrdu na europskom i svjetskom juniorskom prvenstvu. Iako još mlađa juniorka, beskompromisno se upustila u nadmetanje sa starijim konkurenticama, najprije u češkim Račicama gdje osvaja brončano euro odličje, da bi na svjetskom prvenstvu u Rio de Janeiro odveslala do prvog mjesta u B finalu za ukupno 7. mjesto u okružju ponovo starijih suparnica. Ovu nekadašnju kadetsku prvakinju Hrvatske, ali u odbojci, svojom predanošću sportu te ustrajnim i požrtvovnim radom svakako treba postaviti kao uzor mnogim mladim sportašima. Dame i gospodo, stiže najmlađa dobitnica Sokola u njegovih 20 dosadašnjih izdanja. Teuta Lea Stojaković. Nakon prošlogodišnje Pune, Teuta Lea nastavlja niz naših priznanja još jednom vrijednom paketom koju će primiti iz ruku gospodina Marija Mihaljevića, glavnog urednika Glasa Slavonije. Zatvara još jedan mladić koji je navikao na odličja, a dolazi iz najtrofejnijeg osječkog sporta. Nepregledan je popis osječkih osvajača medalja na europskim i svjetskim kuglačkim prvenstvima za mlađe uzraste, a nije bila rijetkost da se pojedinci poput Miroslava Lijovića, Sopka, Majerusa, Andrijanića i posebice Zorana Prodanovića okite ispod tri medalje na nekom prvenstvu. Ovom potonjem je 99. uspjelo iz Češke Opave vratiti se sa svjetskog prvenstva s čak 4 medalje, od čega 2 zlatnog sjaja. Istim dosegom po brojnosti odličja može se pohvaliti tek Matija Tutnjević, koji je u njemačkom Špajhersdorfu zavrijedio zlatnu ekipnu medalju te srebrne pojedinačno u tandemu i kombinaciji u konkurenciji mlađih juniora do 18 godina. Novi dragulj osječke kuglačke scene time je potvrdio svoju višegodišnju nisku uspjeha na domaćoj sceni za mlađe uzraste, a ima i srebro i broncu s kadetskog svjetskog kupa. Time ovaj dobitnik trofeja Kuna iz 2012. opravdava status jednog od najdarovitijih osječkih sportaša posljednjih godina. Nakon proslavljenih prethodnika po svoju nagradu dolazi još jedan mladi majstor kugle i čunjeva, Matija Tutnjević. Njemu će paketu uručiti gospodin Stjepan Krznarić, dopredsjednik županijske sportske zajednice. Sokola i hvala gospodinu Krznariću. A dragi posjetitelji, nakon sjajnih reakcija na prošlogodišnji nastup članica kluba ritmičko-sportske gimnastike Ronda iz Osijeka, mi smo ponovo odlučili pozvati jednu njihovu članicu na našu priredbu, ne bi li je uljepšala svojim karakterističnim sportsko-glazbenim nastupom. To je 11-godišnja Inga Rokovanjski, srebrna i brončana s prošlogodišnjeg prvenstva Hrvatske za kadetkinje. Thank you.
Plivački klub Osijek Žito. Ivana Grubeša, ženski odbojkaški klub Osijek 06. Mihajla Kruljac, klub dizača Utega Osijek. Kristina Nevrkla, ženski nogometni klub Osijek. Hajke Roklicer, šahovski klub Donji Miholjac. Adrien Santa, plivački klub Osijek Žito. Teuta Lea Stojaković, veslački klub Iktus Osijek. Maja Sudar, kajak klub Belišće. Tea Šojat, dizački klub Slavonija Osijek.
Elija Valentić, Atletski klub Slavonija Žito Osijek. Dona Vekić, Teniski klub Osijek. Niti ovogodišnji termin svečanosti nije bio naklonjen mogućnosti dolaska onoj najboljoj u svoj rodni grad, budući da trenutačno u dalekoj Australiji izvršava svoje sportske obveze. Znam da pogađate o kome se radi, a da ipak nije zaboravila na nas, uvjerit ćemo se u prilogu koji slijedi. Sada je jasno da uspon jedne od najboljih hrvatskih tenisačica prema svjetskom vrhu ipak ne teče sukladno blistavim nagovještajima prije stjecanja punoljetnosti. Naime, Dona Vekić je završetak 2015. dočekala s 21. mjestom nižim rankingom no godinu prije, te se sa 104. mjesta elita ovog sporta čini prilično udaljenom za još uvijek osječku tineđerku. U moru neočekivano prosječnih rezultata, jedini bljesak na razini Donina talenta zbio se u uzbekistanskom Taškentu, kada je nakon 18 mjeseci i osvajanja jedine VTA titule ponovo zaigrala u finalu profesionalnog turnira, ali ga ipak nije uspjela i osvojiti. No bila je to najava nešto zapaženijeg drugog dijela sezone, iako ne treba zanemariti niti četvrtfinale turnira u Baku, te treće kolo Roland Garrosa. Dona je iz Fed Cup reprezentacijom Hrvatske nakon zapaženih nastupa ostala na korak do kvalifikacijskog meča za ulazak u svjetsku skupinu 2. Poznavatelje tenisa ohrabruje činjenica njezina povratka u 2016. pod okrilje Davida Felgatea, britanskog stručnjaka pod kojim je Osječanka i bilježila najbolje rezultate, došavši na prag 50 najboljih tenisačica svijeta. Ovom prigodom ovaj put iz Australije želim se zahvaliti svima koji su glasali i izabrali baš mene za najboljeg sportaša grada Osijeka i županije. Posebno sam ponosna na činjenicu da se to događa već po četvrti put iako sam tek 19 godina. Sve to daje mi puno motivacije da tako i nastavim ovaj puta i u olimpijskoj godini. Puno pozdrava svim mojim navijačima, svim sportašima i građanima Osijeka. Sama kaže, sa samo 19 godina stigla je već do četvrtog naslova najuspješnije sportašice grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. Po pokale u ime svoje unuke i ove će godine na pozornicu doći gospođa Lidija Vekić, nekadašnja dobitnica uzor trofeja Matija Ljubik. Pokal županijske sportske zajednice dodjeljuje predsjednik uprave Glasa Slavonije, gospodin Ivan Šinić. Hvala gospodinu Šimiću, a u ime Gradske sportske zajednice priznanje najuspješnijoj sportašici u 2015. uručuje gospodin Davor Brust, voditelj Odsjeka za prosvjetu, tehničku kulturu, djecu i mladež grada Osijeka i član izvršnog odbora zajednice. Čestite još jednom za Donu Vekić, te hvala gospodinu Brustu. A tko je najuspješniji sportaš Osijeka i županije, doznaćemo vrlo brzo nakon što pregledamo tko je sve nominiran za ova dva priznanja. Ivan Brenc, Športsko ribolovno društvo Karas Bilje. Martin Hohoš, Športsko ribolovno društvo Karas Bilje. Ivan Horvat, Atletski klub Slavonija Žito Osijek. Marko Jelkić, Kajak klub Belišće. Uroš Kačavenda, Građansko streljačko društvo Osijek 1784. Andrej Korosteljev, Gimnastički klub Inova Gim Osijek. Tomislav Marković, Gimnastičko društvo Osijek Žito. Mario Mušanić, Kuglački klub Osijek. Robert Seligman, Gimnastičko društvo Osijek Žito. Luka Šimić, Kickboxing klub Sveti Duh Osijek. Marin Vegar,
rukometni klub Nekse Našice. Nino Vladušić, Savate klub Valpovo. Iako visoko postavljene ambicije nije uspio realizirati, njegova pripadnost europskoj i svjetskoj eliti ovog bazičnog sporta ostala je neupitna. Ovo je trebala biti jedna od dvije ključne godine u karijeri Roberta Seligmana. Dugo se činilo da se napokon sve idealno posložilo 29-godišnjem Osječaninu na putu prema dugoročno planiranom cilju i priželjkivanoj medalji na svjetskom prvenstvu koja bi mu omogućila nastup na olimpijskim igrama. Brižno tempiranu formu kroz vrhunske pripreme kao kruni višegodišnjih napora za ostvarenje sportskog sna dodatno je prisnažilo treće mjesto u kvalifikacijama svjetske smotre u Glasgowu. U svom prvom nastupu Seligman je tako pokazao da s pravom pretendira na medalju, no ono pravo tek ga je čekalo u finalnom nastupu među 8 najuspješnijih od čak 237 vježbača na konju s hvataljkama. Ipak, te listopadske subote, Fortuna se nije nasmiješila članu Osijek Žita. Na ionako golemo breme očekivanja, nadovezao se i neobičan sudački kriterij koji je favorizirao domaće vježbače, te je sudbina htjela da Robert popusti koncentracija, siđe s konja tijekom vježbe i oprosti se s medaljom i olimpijskim Riom. Ipak, gledajući s distance, 8. mjesto na svijetu, ali i prethodno 4. u Europi na prvenstvu u Montpellieru uz naslov prvaka Hrvatske, svakako su dosezi vrijedni golemog respekta i epiteta najuspješnijeg sportaša Osijeka i Županije. Dame i gospodo, svojim 6. naslovom najuspješnijeg u Osijeku i Županiji, ovogodišnji laureat izbio je na 2. mjesto svih vremena u povijesti izbora za sportaša godine, dok se na razini grada po broju priznanja izjednačio s Jasnom Šekarić. Kratko i jasno, Robert Seligman. Sportske zajednice Osječko-baranjske županije sportaša godine uručuje gospodin Vladimir Šišljagić, župan Osječko-baranjski. Ujedno koristim priliku da pozovem gospodina Šišljagića da nam se svima javno obrati. Činimo sve što je moguće da bi se šport i dalje razvijao. Hvala i Olimpijskom komitetu koji je uvijek imao razumijevanja i uvijek nam je davao poticaj da na športskom planu ovdje u Osječko-baranjskoj županiji osiguramo preduvjete da taj naš šport i dalje postiže iz godine u godinu one uspjehe na koje smo navikli. Čestitka od srca svim dobitnicima priznanja i nagrade. Hvala gospodinu Šišljagiću, a su rekorderu gradskih priznanja pokal će dodijeliti osječki dogradonačelnik gospodin Denis Andruš.
pozivam ujedno i gospodina Ambruša za nekoliko pozdravnih riječi. Uvažene sportašice i sportaši, sportski djelatnici, okupili smo se ponovo kako bi odali priznanja svima onima koji predstavljaju naš grad, našu županiju. I zaista možemo biti ponosni ne samo na laureate, nego i na nominirane naše sportašice i sportaše koji su u protekloj godini branili boje osječkih klubova, koji egzistiraju, preživljavaju u okolnostima kakvi su u ovom trenutku sigurno ispod jedne europske razine. Međutim, rezultati medalje koji su sa europskih prvenstava, sa svjetskih kupova, sa svjetskih prvenstava, pa i olimpijska norma našeg Ivana Horvata je ono što možemo reći da je jedan optimizam u idućem razdoblju. Mi smo trenutno u kandidaturi 4 hrvatska grada. Izborili smo finale za prestižnu titulu Europske prestolnice kulture 2020. godine. Na tom tragu neki osječki klubovi prošlu sezonu završili su među 3 u ligama svojih sportova. Jedan od tih klubova koji je radio u doslovno egzistencijalnim uvjetima, ja dečkima svima čestitam, je muški odbojkaški klub Mursa. 3. mjesto na razini Hrvatske je jedan zaista, zaista za Osijek vrijedan uspjeh i ja im što su nastavili raditi i što će upravo u svom klubu, kroz svoj sport, afirmirati ne samo Osječane, nego i regionalne sportaše koji dolaze na sveučilište Josipa Juraja Strossmayera i koji će u idućem razdoblju biti naši sugrađani, građani grada Osijeka. Upravo zbog toga sve planiramo i gledamo u sportu kroz olimpijske cikluse, ali otkad smo u Europskoj uniji upravo kroz programska razdoblja. Naše programsko razdoblje je do 2020. godine. Mi imamo jednu kvalitetnu strukturu u sportu, uvijek težimo da je dodatno nadogradimo. Nadogradimo na način kroz upravo sportsku infrastrukturu, a smatram da je tu olimpijski bazen, jedno pravo plivalište, ne samo za grad Osijek, nego i za cijelu Slavoniju i Baranju, nužno. Jedan prioritet koji upravo kroz određena javno-privatna partnerstva možemo ostvariti u ove 4 godine. Jednako tako da bi cjelokupna naša, vaša sportska piramida imala svoj vrh, dovršen vrh, upravo je nužno da jedna od sastavnica sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera postane i kineziološki fakultet, jer Osijek to zaslužuje. Svi sportaši grada Osijeka. Hvala vam. Hvala i osječkom dobrom načelniku. A uoči posljednje 2 kategorije priznanja, još će nas jednom zabaviti pjevači Osječke libre. Ovaj put ćemo čuti 2 vesele kompozicije na engleskom jeziku. Prva je The Lion Sleeps Tonight u aranžmanu Julio Domingueza, a druga Always Look on the Bright Side of Life u aranžmanu Vedrana Gorjuka. Zborom, naravno, ravna gospođa Valerija Fišbach. Thank you.
sportskim djelatnicima i ovu 2016. da bude još uspješnije od 2015. Nakon što ste bili sada u ekstazi nakon ove zadnje pjesmice, sad ćemo nastaviti u istom ritmu. Imamo jednu pjesmu koju smo najavili, pa ćemo očekivati da nam se priključite, da nam pomognete malo. To je jedna pjesma za Afrikancija, ko je prvi uz Afrikancije nego sportaši, tako? Sad ćemo to i pokazati. Some things in life are bad, they can really make you mad. And they just make you scary at first. When giving on life's gristle, don't grumble, give a whistle. This is how you turn out for the best. Always look on the bright side of life. Čini se da je iz godine u godinu konkurencija sve žešća, pa niti komisijama za dodjelu priznanja nije lako izabrati laureate. Uvjerimo se najprije tko se sve našao među nominiranima. Atletski klub Slavonija Žito Osijek. Boksački klub Osijek. Gimnastičko društvo Osijek Žito. Građansko streljačko društvo Osijek 1784. Dizački klub Slavonija Osijek. Kajak klub Belišće. Klub dizača Utega Osijek. Kuglački klub Osijek. Muški odbojkaški klub Mursa Osijek. Plivački klub Osijek Žito. Rukometni klub Nekse Našice. Streljačko društvo Stjepan Petnjarić Belišće. Šahovski klub Dama Đakovo. Šahovski klub ETF Osijek. Športsko ribolovno društvo Karas Bilje. Teniski klub Osijek. Ženski nogometni klub Osijek. Ženski odbojkaški klub Osijek 06. Pobjedeći kolektiv na razini grada Osijeka zapaženim rezultatima na najbolji način zaokružio veliki jubilej osječke i hrvatske gimnastike.
Godinu koja je protekla u znaku obilježavanja 150. obljetnice od pojave gimnastike u domaćim okvirima, članovi gimnastičkog društva Osijek Žito obogatili su i vrhunskim natjecateljskim dosezima. Ponajprije se to odnosi na proslavljeni dvojac Seligman Marković, koji je uložio maksimum napora ne bi li u 2015. ostvario svoje dugogodišnje želje i ciljeve na najvećim međunarodnim natjecanjima. Prvi je, četvrtim mjestom u Europi i osmim na svijetu, potvrdio svoju davno dokazanu klasu, dok je drugi uz nastavak dominacije u svjetskom kupu, gdje je obranio naslov ukupnog pobjednika, ušao i u svoje prvo finale europskog prvenstva, okončavši natjecanje kao sedmi. Time je Osijek Žito po prvi puta imao dva seniorska finalista europskog prvenstva, što je nezabilježen uspjeh osječkog bazičnog sporta. K tome, društvo se može pohvaliti i s ukupno 16 medalja s državnih prvenstava svih uzrasta, od čega je polovica zlatnog sjaja. A budući da su svojim udjelom tome najviše pridonijeli junior Benović i mlađi juniori Davidović s po 5 te njegov vršnjak Vukovac s 4 odličja, čini se da na Sokolskom domu itekako brinu i za klubsku sutrašnjicu. Prema tome u godini gimnastike po prvi puta u povijesti ovog izbora najuspješniji sportski kolektiv je Gimnastičko društvo Osijek Žito. Pozdravimo i pojedinačno najistaknutije članove društva. To su Tomislav Marković, Aurel Benović, Neven Lucija Marinović, Josip Vukovac, Marija Milas, sportaš godine Dobre Celigman, te treneri Vladimir Mađarević i Boris Čulin. Pokal gradske zajednice uručiti će gospodin Ante Vučemilović Šimunović, njen predsjednik, a dodijeliti će ga glavnom treneru kluba i nagrađenom za najuspješnijeg trenera u 2015. Vladimiru Mađareviću. Hvala gospodine Vučemiloviću, a čestitke cjelokupnom sportskom pogonu Osijek Žita. Poštovani posjetitelji, došli do kraja svečanosti sportaša 2015. kada ćemo otkriti i najuspješniji sportski kolektiv Osječko-baranjske županije. A uz gimnastiku, još jedan naš trofejni sport na nacionalnoj razini i na području Osječko-baranjske županije ima bogatu tradiciju i rezultate. To je rukomet, a njegova perjanica posljednjih 10 godina proglašena je najuspješnijim sportskim kolektivom u 2015. Kako mi je upravo javljeno, nažalost, budući da iz tehničkih razloga nismo u mogućnosti prikazati dobitnički film o viceprvaku Hrvatske i finalistu Kupa Hrvatske za 2015. pozivam odmah pojedinačno članove jednog od najboljih rukometnih sastava jugoistočne Europe. To su Perica Lelić, Martin Juzbašić, Albin Eter, Tomislav Mujić, Vedran Zrnić, Josip Božić Pavletić, Josip Crnić, Marko Mrđenović, Marin Sakić, Damir Halilković, Marin Vegar, Mirko Herceg, Saša Barišić-Jaman, Luka Sokolić, Tibor Jurjević, Ante Gađa, Ivan Sršen i Mislav Nenadić. Njima će se na pozornici pridružiti njihov trener, Sokolom nagrađeni Zdenko Kordi, a pozivam i predsjednika kluba gospodina Josipa Ergovića da preuzme pokal koji će mu uručiti gospođa Zvijezdana Tuma Pavlov, predsjednica županijske sportske zajednice. Imamo film. Dakle, ipak je stigao, pogledat ćemo video prilog
o najuspješnijem sportskom kolektivu Osječko-baranjske županije u 2015. Sedmerostruki uzastopni viceprvak Hrvatske izrastao je ne samo u instituciju hrvatskog rukometa, već i u nadaleko uvažavanog aktera i na europskoj sceni. Kontinuitet kvalitetnog stručnog rada ogleda se i u sve brojnijim rukometašima koji ostvaruju zapažene međunarodne karijere, a svoje igračko kaljenje prošli su upravo u našičkom klubu. No, 2015. za sad je donijela najuspješniju godinu u povijesti kluba, budući da je uz drugo mjesto u prvenstvu, uz nedodirljivog PPD Zagreba, nek se i u Kupu Hrvatske ostvario isti plasman, a konkurentnost potvrdio i kroz međunarodna natjecanja. Plasmanom u grupnu fazu natjecanja Kupa EHF-a, našički je sastav nakon 6 susreta zauzeo 3. mjesto u svojoj skupini i ostao nadomak četvrtfinala, dok je u regionalnoj SEHA ligi, kao jednom od najjačih europskih natjecanja, 6. mjestom izborio plasman u završnicu gdje je poražen od kasnijeg finalista bjeloruskog Meškova. Šlag na tortu iznimne sezone stigao je priznanjem HRS-a čelnom čovjeku struke Zdenku Kordiju za trenera godine, a još kvalitetnijim izdanjima nakon prve polusezone SEHA lige, plasman Nexia i na ovogodišnju završnicu je praktički izvjestan. Čestitke još jednom rukometašima Nexia na izvrsnoj godini i uspješnoj promociji Osječko-baranjske rukometne. Te i sve skupa molim da se još malo zadrže na pozornici, jer će ubrzo uslijediti i dobitničko fotografiranje. No prethodno će nam još jednom doći sportaš godine Robert Cjeligman kako bi uputio riječi zahvale u ime svih ovogodišnjih dobitnika priznanja i nagrada. Prije svega zajednici športskih udruga grada Osijeka, športskoj zajednici Osječko-baranjske županije. Vama, dogradonačelniče, i vama, gospodine župane, koji izdvajate svoja nemala sredstva za sport u gradu i županiji. Posebno se želim zahvaliti svima onima kojima nije niti funkcija, niti posao da se skrbe o sportu, a to su sponzori i donatori bez kojih ne bi mogli ostvarivati vrhunske rezultate i pronositi ponosno naše ime naših klubova, gradova i naše države diljem svijeta. Lijep pozdrav i svima vam želim uspješnu 2016. godinu. Hvala Robertu, a dame i gospodo, dragi prijatelji sporta, u ime je završila svečanost proglašenja najuspješnijih sportaš 2015. U ime organizatora Gradske i županijske sportske zajednice te Glasa Slavonije, zahvaljujem se svima koji su sudjelovali u realizaciji svečanosti, posebice pokroviteljima Jadranskom i Eurohercu, članicama koncernu Agram, gradu Osijeku, Osječko-baranjskoj županiji, Hrvatskom narodnom kazalištu, studiju Paradigma, te Hrvatskom sokolu Osječko-baranjske županije. Koristim priliku da ovim putem pozdravim i medijsku ekipu s radio televizije Vojvodina, a to su djelatnici radio televizije Subotica, koji su za potrebe programa na hrvatskom jeziku došli snimiti prilog o ovoj svečanosti. Svim našim sportašima i sportskim radnicima želim puno sportskih uspjeha u olimpijskoj godini u kojoj se nalazimo, a nastavak druženja, kao i uvijek, slijedi u foajeu prvog kata HNK. Prethodno pozivam i preostale današnje laureate da se okupe na pozornici zbog zajedničkog fotografiranja. Hvala još jednom i sretno. Pa teško je sve reći nakon 58 godina bavljenja sporta, sportom i biti u sportu. Izuzetno sam zadovoljan što je netko to ipak zamijetio, da toliko vremena sam poklonio tome. Zamislite, treninzi, putovanja, sastanci, prije svega ono igranje, pa zatim rukovođenje, pa i do danas, to je jako puno vremena. To je trebalo izdržati. I ponosan sam na to, nije mi bilo teško jer sam to radio s ljubavlju. Rekao sam jednom prigodom, ja sam imao 3 ljubavi u životu. Moja žena, djeca, obitelji, prijatelji, zatim sport i moj novinarski posao. 103 sam proveo cijeli život
i drago mi je da je tako. Pa naravno i puno znači kao i svakom sportašu kada se rezultati koje sam u protekloj godini ostvario vrednuju na kraju godine i pogotovo onda kada ste najbolji kod kuće, u svom domu, u svojem gradu, da je to jako lijepo i jedan veliki motiv za napredak. Meni je to već 6. puta za redom. Moram reći, ne mogu reći da sam se navikao, ali mi je jako ugodno kada vidim da i ovi mladi lavovi, da ih tako nazovem, koji dolaze, koji grizu, još uvijek sam bolji od njih. Ja ću se potruditi da do kraja karijere uvijek budem u samome vrhu i velika bi mi bila čast da sam danas bio na 2. i 3. mjestu, jer iza mene je više od 10 godina vrhunskih rezultata u samom svjetskom vrhu i moram biti, ne smijem biti neskroman, moram biti jako zadovoljan i sretan s time. Definitivno je bila jedna od najboljih sezona moje karijere i nadam se će ova godina biti još bolja od te da ću pokušati izboriti možda čak i europsku medalju. Pa utisci su svakako da budemo još bolji nego prošle godine, a dobio sam nagradu kao najbolji sportaš sa grada Osijeka sa invaliditetom, sa posebnim potrebama. Planovi za sljedeću godinu? Planovi za sljedeću, prvo ćemo ovu godinu, pa da se što bolje pripremim za sad državno prvenstvo, a i europsko prvenstvo koje smo mi domaćini ove godine, da još bude bolja nego prošla godina. Hvala svima na izboru. Proglašenje je uvijek jedna vrhunska manifestacija sporta, jedna proslava sporta u gradu i u županiji. Velika je čast prisustovati, a pogotovo biti nagrađen. Osobno zahvaljujem na svima koji su glasali za mene. Velika mi je čast, veliko priznanje i velika obaveza. Svima hvala koji su glasali za klub. Klub puno odricanja, puno rada, u jednoj velikoj konkurenciji postižemo dobre rezultate, drago nam je da je to prepoznato. Isto tako jedna velika obaveza, prošle godine smo napravili najveće uspjehe na sva 4 segmenta i u Europi, u domaćem prvenstvu. Velika obaveza, ali nastojat ćemo to i ove godine ostvariti. Evo, znači sa nagradom Sokol moram priznati da sam jako zadovoljan, to mi pokazuje da u budućnosti me čekaju još veće nagrade i još veće rezultate ako se samo bude radilo. Za ovu godinu naravno prvi plan europsko prvenstvo, jedini i najbitniji, treba uzeti onu medalju koja mi izmakla te 2015. godine.